Moja jedinica znači djeluje na kantonu Središnja Bosna. Međutim, iz dana u dan se dešavaju požari u Vitezu. Imali smo 3-4 požara na ostalim općinama i Vitez je iz dana u dan. Znači, samo kad kiša pada, Vitez ne gori. Apelovao bih na mještane Viteza, na znači pojedince koji sistematski pali, da razmisli o čemu radi i koju štetu pravi. Gasimo šumski požar već evo 2 sata. Znači, ovdje su 3 pripadnika vatrogasne jedinice naši, jedan uposlenik šumarije Vitez, 4 mještana. Ispomoć su nam došli i vatrogasci starog Viteza. Požar lokalizujemo, nismo pri kraju, ali većim dijelom je lokalizovan. Ovaj desni dio znači radi 4 ljudi koji su prati preko puta da ne prijeđe. Mi ćemo sad ovdje imamo jednu stazu presjeći požar dole do potoka i stavit ćemo požar faktički pod kontrolu. Znači treba nam još jedno sat i pol da stavimo požar pod kontrolu, a kasnije ide gašenje i sve ostalo, dežuranje i sve što je potrebno. Ovo je već drugi put ovaj tjedan da pomažemo u gašenju požara našim prijateljima, vatrogascima i šumarije. Kao što vidite, i danas smo bili na terenu. Koliko nas je moglo, nas 5-6, pomogli smo. Evo, kao što vidite, uspješno smo ugasili požar. Još jednom se zahvalio prijateljima, vatrogascima iz šumarije Vitez. Hvala vam.